Poštovani gosti, dobar vam dan, dobrodošli na tiskovnu konferenciju povodom obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti, Dana hrvatskih branitelja i vojno-redarstvene operacije Oluja Rijeka 2023. Zatim tu je Perica Prpić, Valter Cvjetan, Robert Barešić, Valter Štefan također i posljednji gost, gospodin Nenad Vahar. Oni su predstavnici 111. brigade i 128. brigade Hrvatske vojske, te specijalne policije Ankula. Pretpostavljam da to znate, gospodin Ban nije predstavnik vojnih, dakle, brigada, već i umjetnik svjetskog glasa, naš Gore List. Hvala lijepo. Evo, najprije pozdravljam sve nazočne u gradskoj vijećnici i posebno pozdravljam predsjednicu Irenu Kačić, znači udruga udovoljica hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Pripremajući se za izradu ovoga našega programa, mi smo otprilike napravili onu početnu ideju. U biti ta ideja je bila prikazana na prošlogodišnjoj obljetnici i ona nam je poslužila, znači, kao osnov. I u odnosu na prošlu godinu, znači, zajednica Udruga Domovinskog rata Primorsko-goranske županije u svojstvu nositelja 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja, koja će zajedno sa Udrugom Primorski Hrvat i ove godine odraditi cjelokupni program. Sam program će započeti sa postavljanjem vijenaca i paljenjem svijeća na grobu Trsa u 8.30, na kojem će nazočiti predstavnici grada, predstavnici županije i predstavnici zajednice Udruga Domovinskog rata Primorsko-goranske županije. Zatim će tu istu radnju odraditi na centralnom groblju Drenova, znači Aleji branitelja, u 9 sati i u 9 sati 20 minuta kod centralnog ili središnjeg križa na groblju Drenova. Ostali dio je ukomponiran, znači, u naš program koji će započeti, evo, već 29. od 8 do 11 sati, kada se velika hrvatska zastava 25 metara postavlja na najvišu kulu, znači na Trsavskoj granini, i nju će postaviti državna intervencijska postrojba. I u biti sa tim započinjemo naš program proslave 28. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Od 1. do 8. ćemo imati izložbeni postav ovdje u izlazima gradske vijećnice. 3. 8. dočekujemo ratni brod Hrvatske ratne mornarice, otprilike kao i prošle godine, koji će također biti otvoren za javnost. U programu imamo vremena kada se on može posjetiti i razgovarati sa posadom broda. Zatim najvažnije događanje će biti 4.8. Od 9 do 10 ćemo imati okupljanje i formiranje našeg mimohoda, koji će biti predvođen sa zastavnim vodom. Poslije toga ide naša velika zastava Republike Hrvatske, koju će nositi pripadnici hrvatskih povijesnih postrojbi. Zatim idu poslije njih grupu koju će, znači, formirati i gosti i druge hrvatskih branitelja sa našim zastavama, sa našim obilježjima. Novina u odnosu na prošlu godinu će biti, znači, pripadnici javne vatrogasne postrojbe koji će formirati svoju grupu sa svojim obilježjima. S njima će participirati jedan dio dobrovoljnog vatrogasnog društva. Zatim će biti postrojba civilne zaštite, državna intervencijska postrojba. Zatim ćemo imati pripadnike Hrvatskog zavoda za hitnu medicinsku pomoć. I s time bi onda polako zatvorili taj naš mimohod koji će krenuti u 10 sati sa 128. brigade. Cijela ruta će se odvijati, znači, riječkim korzom. Mi ćemo se prilagoditi ovim uvjetima koji vladaju tada na našem riječkom korzu. I otprilike dolazimo na most hrvatskih branitelja gdje ćemo zaokružiti taj naš
ovaj spomenik i gdje će se održati, znači ta na neki način odavanje pijeteta našim poginulim pripadnicima vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, a i svima ostalim, ali sad u ovom trenutku prvenstveno mislimo na njih. U tom dijelu ćemo imati ono što je već otprilike propisano, ono polaganje vijenaca, svijeća, znači poniženom redoslijedu koji je otprilike na neki način ovaj propisan. U isto vrijeme će Kriva Kvarnera izvršiti prelet, iskakanje sa padobranom sa hrvatskim obilježjima i na kraju će i oni zapaliti svijeću, ono davajući počast našim poginulima. Poslije toga ćemo imati čitanje poginulih u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, stavljanjem cvijeta za svakog našeg poginulog pripadnika. Poslije toga će gospodin Nenad Bach održati svoju glazbenu točku. Can we go higher? Mislim da je to odlična pjesma za tu priliku i da će se odlično uklopiti u taj dio našeg programa. Poslije toga bit će i čitanje povjesnice, uvijek zaboravljamo moderatora, evo to će biti njegova zadaća. I sa tim dijelom bi polako zatvorili taj dio programa i zatim bi se uputili u eksport drvo gdje bi održali domjenak. Prije toga će imati blagoslov na mostu hrvatskih branitelja i onda ćemo se polako uputiti prema eksportu drvu gdje ćemo imati tu pripremljenu zakusku za naše goste, za sve pripadnike mimohoda i to bi bio prvi dio ovoga programa koji bi trebao raditi do 14 sati. Poslije toga ćemo imati svetu misu za domovinu, znači u crkvi Marije Uzanesenja kod Kosovog tornja i poslije toga ćemo imati podizanje velike hrvatske zastave na Kosi toranj. Gospodin Dario Lešić Misičinić, operni pjevač, on će odraditi, otpjevati hrvatsku himnu dok se bude podizala ova hrvatska zastava. I poslije toga će još jednu glazbenu točku odraditi Bože čuvaj Hrvatsku. Poslije toga još u večernjem dijelu je ovo predviđeni vatromet na Molo Longo od 22 sata. Idući dan imamo određene aktivnosti vezane za ljubav kod Gospića, znači da ćemo naša delegacija odraditi polaganje cvjetnih aranžmana i ovih svijeća. I u tom dijelu zaključujemo taj dio programa, s tim da će petoga, znači neovisno u vašoj manifestaciji, navijačka grupa Armada na Molu Longu 21.00 napraviti bakljadu, čini mi se sa 200 baklje i taj dio aktivnosti će biti medijski popraćen, znači sa strane nas kao organizatora i to je dogovoreno sa ovom riječkom navijačkom skupinom. Znači mi ćemo biti više u svojstvu da popratimo njihova događanja i kasno ćemo vidjeti znači radne videove suradnje u našem idućem